Lumen Gentium, dogmatska konstitucija o crkvi, broj 15, sveze crkve s nekatoličkim kršćanima. Crkva zna da je zbog više razloga povezana s onima koji su kršteni, te se diče kršćanskim imenom, ali ne ispovjedaju cjelovitu vjeru ili ne drže jedinstvo zajedništva pod Petrovim nasljednikom. Ima naime mnogo onih koji poštuju Sveto pismo kao pravilo vjere i života, te pokazuju iskrenu vjersku revnost, s ljubavlju vjeruju u Boga Oca Svemogućega i u Krista Sina Božjega i Spasitelja, te su obilježeni krstom kojim se povezuju s Kristom i, dapače, priznaju i primaju također druge sakramente u svojim crkvama i crkvenim zajednicama. Mnogi među njima imaju i episkopat, slave svetu Euharistiju i gaje pobožnost prema Djevici Bogorodici. K tomu dolazi zajedništvo u molitvama i drugim duhovnim dobrima, te štoviše i prava povezanost u Duhu Svetom, koji po darovima i milostima također u njima djeluje svojom posvećujućom snagom, te je neke od njih ojačao sve do proljevanja krvi. Tako Duh pobuđuje u svim Kristovim učenicima želju i djelovanje kako bi se svi, na način koji je ustanovio Krist, miroljubivo sjedinili u jedno stado pod jednim pastirom. Da bi to postigla, Majka Crkva ne prestaje moliti, nadati se i raditi, te potiče svoju djecu na čišćenje i obnovu, kako bi Kristov znak jače zasjao na njezinu licu.